Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. Ja sam Marko i kliknite svjetljepote.hr. Noćni je izlazak nakon revija Draft Fashion Weeka u petak definitivno bio rezerviran za jedan slavljenički party. Mnoštvo poznatih lica, kokteli zanimljivih naziva, meksička jela i 10 svječica na rođendanskoj torti značili su proslavu 10. godišnjice uspješnog grada Mexico Sana, beauty oaze u centru Zagreba. Kvalitetu i dugogodišnju tradiciju prepoznali su brojni klijenti, ali i mnogi celebrity, i stoga je ne čudi kako je za kumu Mexico Sana izabrana Sandra Bagarić. S obzirom da je tu moje matično kazalište Komedija, da ja tu često dođem. Zadnje vrijeme nam govore u stvari da je kvarcanje možda bolje nego sunce. Imaju odlične anti-aging tretmane s vilom, morska pjenica, onako zaista za podizanje kapaka. Ja sam danas malo umorna, imala sam 3 gaže, ali već sutra se spremam tu na jednu malu revitalizaciju. Imaju prekrasnih masaža, a to mi sve žene volimo. Da nas se malo gladi, da se opustimo i onda smo to na lajku. Moje mišljenje je da su danas kvarc lampe usavršene i da to nije kao prije 10-15 godina. Naravno, apsolutno umjereno. Pregledavanje mladeža i ja se znam pokvarcati u bilo koje doba godine, s obzirom da imam dekoltirane haljine, gole nogice i sve skupa, tako da zaista, mislim, to je u mom poslu evo nužno, ali opet naglašavam umjereno. Ideje, promocije, predan rad i profesionalan pristup i 10 je godina proletjelo kao u trenu. Evo, drago nam je da trajemo, da opstajemo, 10 godina nije malo, teška su vremena, ali uspjeli smo izdržati. U tome još smo i ovaj Mexico San izdigli na jedan veći nivo, izrenovirali ga, pospješili, promijenili koncept, to je sad Beauty Health Oaza sa velikim brojem tretmana lica i tijela, egzotičnih tretmana lica prije svega. Naravno je zaobilazni solari naši UV. Ovdje je ponuda kozmetičkih tretmana doista raznovrsna, a preplanuli je ten postao zaštitni znak mnogima i zapravo već godinama pravi imperativ ljepote, kako kod pripadnica ljepšeg spola, tako sve češće i kod muškaraca. A preplanula kožu je uvijek kad imaš bijelu haljinu i kada nosiš neke ljetne stvari, ali ona sa šalu na stranu, malo zdrave boje uvijek dobro dođe. Tako da to je uvijek in, apsolutno. U principu, čak ne volim se izlagati previše suncu, ali me jednostavno uvijek ono pere sunce pa budemo crnko cigan. Na kraju nam samo preostaje od srca čestitati Mexico Sanu na 10 uspješnih poslovnih godina i poželjeti im još mnogo ovakvih obljetnica.